Tiga, daj ponovi. Pa je, pa ja. A ja ću ovdje biti. Dobro je. Ako treba tamo, ja ću biti ovdje tamo. Pa da ja vidim ko će preći. Dragi posjetioci, ljubitelji motociklizma, poštovani gledalci, dobar dan došli na četvrtu ovogodišnju uličnu utrku za INA trgovina Kup 90. koju organizira Automoto društvo Zagreb iz Zagreba uz suorganizatore Automoto društva iz Bjelovara, Križevaca, Županje i Nove Gradiške. Na liniju. Javljujemo sljedeću klasu, a to je klasa TT Formula 1. 8. Damir Janos iz Virovitice. Startni broj 9. Tomislav Šimić iz Nove Gradiške. Startni broj 31. Dragutin Pavlović iz Đurđevca. Startni broj 34. Viktor Bolšec junior iz Zagreba. Startni broj 10. Željko Vulić iz Banja Luke. I startni broj 14. Boris Baljkas iz Šibenika. Klasa TT Formula 1. Nastupit će sljedeći vozači. Željko Štimac, Zagreb, startni broj 1. Startni broj 8. Damir Janos, Virovitica. Startni broj 9. Tomislav Šimić, Nova Gradiška. Startni broj 31. Dragutin Pavlović, Đurđevac. Startni broj 34. Viktor Bolšec junior, Zagreb. Startni broj 10. Željko Vulić, Banja Luka. Startni broj 14. Boris Baljkas iz Šibenika. Vozači i formule kao i u ostalim klasama voze jedan krug za Grinić, 31 Pavlović, 10 Vulić i 14 Baljkas. Ovi vozači voze 20 krugova. Dakle, u klasi TTF1 vozači voze 20 krugova. Gledaoce molimo kao i do sada, ostanite na svojim mjestima, jer ovo su vrlo snažne mašine gdje je moguća bilo kako vaše izletanje na stazu, moguća nesreća. Dakle, bio je to start u klasi TTF1. 7 vozača. U vodstvu je Štimac. U je Željko Štimac iz Zagreba, na drugom mjestu je Željko Vulić iz Banja Luke, na trećem mjestu je Boris Baljkasom.
Šibenika. Interesantno je spomenuti da je vozio Ostanite na svojim mjestima. Povucite se malo. Nikom ne smije ulaziti. Sve je u redu, vidite i sami da je neko uskočio, vidite možda i nesreće. Ovako ostanite na svojim mjestima, imaju zato službene osobe koji će... je Željko Štimac. Ali, evo vidite, upravo se dešava. Znači, Željko Štimac je i ranije završio ovu utrku jer je prestigao drugoplasiranu.
posjetioci, proglašavamo najuspješnije vozače u klasi TT Formule 1. Najbolji i najbrži, i vidjeli ste i sami, daleko najuspješniji, bio je Željko Štimac iz Zagreba. Pehar mu predaje Ivan Ambruš, dugogodišnji aktivista Moto društva iz Županje. Dakle, čestitke najuspješnijim vozaču u klasi TTF1, Željku Štimcu. Sve počasti, medalja, pehar i naravno pjenušac. Drugo mjesto zauzeo je Boris Baljkas iz Šibenika. Čestitamo Borisu na osvojenom drugom mjestu. Treće mjesto je zauzeo Viktor Bolšec junior iz Zagreba. 14-godišnji vozač, najmlađi učesnik današnjeg natjecanja devedesete. Čestitamo trojici najspješnijih vozača u konkurenciji klase TTF1. Obvesti pobjednički krug, a domaći gledalci kao i obično nagradit ćete ga zasluženim aplauzom. Dakle, evo uskoro pobjednik u klasi TTF1 Željko Štimac iz Zagreba vozi pobjednički krug. Evo upravo kreće. Dakle, Željko Štimac sa lovorovim vijencem na čelu. Kraj njega u pratnji je mladi Viktor junior Bolšec i drugoplasirani Borisom Baljkasom iz Šibenika. Dača, a voze 20 krugova.